Predstavljamo vam pet načina da kažete ne znam na engleskom jeziku. Pod jedan, najjednostavniji način da kažete ne znam jeste I don't know. Dakle, I don't know, ne znam. Where are you going? I don't know. Gdje ideš? Ne znam. Dakle, Where are you going? I don't know. Neznam, neznam gdje idem. Pod dva. I don't know. Neznam. Are we going to the movies? I don't know. Ide u kino. Neznam. Dakle, I don't know. Ja isto kao i I don't know. Dakle, I don't know. Neznam. Are we going to the movies? I don't know. Pod tri. I have no idea. Nemam pojma. Do you know where we are going? I have no idea. Znaš li gdje idemo? Nemam pojma. Dakle, I have no idea je drugi način da se kaže ne znam. Odnosno, nemam ideje, nemam pojma. Do you know where we are going? I have no idea. Pod četiri. Your guess is as good as mine is. Drugim riječima, ne znam. Do you know the answer to this question? No, your guess is as good as mine is. Da li znaš odgovor na ovo pitanje? Ne, ne znam. Your guess is as good as mine is. Dakle, do you know the answer to this question? No, your guess is as good as mine is. Who knows? Pod pet. Dakle, who knows? Ko će znati? Do you know where we are? Who knows where we are? Da li znaš gdje se nalazimo? Ko će znati gdje se mi nalazimo? Dakle, who knows predstavlja retoriško pitanje. Osoba koja upotrebljava ovaj izraz se najvjerojatnije naljutila ili isfrustrirala te odgovara na sarkastičan način. Do you know where we are? Who knows where we are? Znaš li gdje se nalazimo? Ko će znati gdje se mi nalazimo? I to bi bilo to. Nemojte zaboraviti da nas preporučite vašim prijateljima, da pritisnete na crveno dugme subscribe kao i na malo zvono pored toga, kako biste dobijali obavještenja o svim našim novim objavama. Hvala vam.